U gradskom derbiju devetokola Kupa Regija pred kadeti Marsonije igrači do 15 godina su s 90-50 nadigrali vršnjake Broda. Gledajući ljestvicu na kojoj je Marsonija vodeća bez poraza, onda je njihova pobjeda i očekivana. S obzirom da se pred kadeti Igora Kovačevića nisu uspjeli plasirati u jedinstvenu Hrvatsku ligu, oni kroz Kup Regija imaju priliku otići na poluzavršnicu državnog prvenstva u tom natjecanju. Pred kadeti Broda bili su ravnopravni u prve dvije četvrtine, dok se Marsonija u drugom poluvremenu počela odvajati za svoju osmu pobjedu iz isto toliko odigranih utakmica. U utakmicu smo ušli malo lošije, prva četvrtina je bila nerešena, dosta dekoncentracije u obrani, puno laganih koševa smo primili. Međutim, evo što je utakmica odmicala kraju, našim pritiskom po cijelom terenu, to nam je rezultiralo laganim poenima i na kraju laganom pobjedom. Prvih 18 minuta mogu reći da smo držali egal i to je dobro bilo, uspjeli smo riješiti njihovu agresiju, ali sami ste rekli drugo poluvrijeme kada napravimo protivnik serije 19-0 izgubljenih nekih 10 lopti na presingu bez neke velike agresije gdje sami bacamo lopte u ruke, jako teško se vratiti. Tako da kažemo 18 minuta mogu reći da smo odigrali donekle korektno i prvo poluvrijeme i obrambeno napadački smo imali neku disciplinu u drugom. Jednostavno kao u jednom trenutku nažalost da smo se predali i krenuli dijeliti lopte protivnicima, no čestitam Marsoni. Prema tome, u prvoj četvrtini ekipe su se izmjenjivale u vodstvima da bi pred kadeti Marsonije nakon prvih 10 minuta imali malu prednost od 22-20. Solidno su se pred kadeti Broda držali i u drugoj dionici, nakon koje su na poluvremenu imali podnošljiv zaostatak od 40-33. U nastavku ekipa Davorina Rupčića nije se mogla više nositi s razigranim vršnjacima iz Marsonije, koji su povećali razliku na 62-45 koliko je bilo uoči posljednje četvrtine. Trener pred kadeta Broda Davorin Rupčić najradije bi izbrisao posljednji period u kojem su njegovi igrači postigli samo 5 koševa, dok su primili 28. Pogotovo ne može biti zadovoljan s dijelom utakmice od 33. pa sve do 39. minute, u kojem su pred kadeti Marsonije napravili seriju od 19-0. Konačnih 90-50 ujedno je najveća razlika koju su imali igrači Igora Kovačevića u gradskom derbiju protiv pred kadeta Broda. U pobjedničkoj ekipi najučinkovitiji iz 24 koša bio je Luka Mrvelj, dok je Matej Ašić postigao 16, a Mihael Pavičić i Ante Matanović svaki po 10 poena. Blizu dvoznamenkastom učinku bili su Igor Stanković i Leo Čečavac koji su imali po 9 ubačaja. Dobro smo igrali na početku, ali malo je obrana bila lila, ali onda smo na kraju stisnili u obrani i napad je išao sam po sebi, to je to. Bili smo svi kompletni, ali jedan od naših glavnih igrača bio je malo ozlijeđen. Evo, Igor, tak da, malo nam je fali jedan igrač, ali nema veze, dobro. Naša želja je da obranimo titulu regije Slavonije i da odemo na prvenstvo Hrvatske. U ovom drugom dijelu praktički nemamo ni jedan poraz, vrijednosnice Osijek su ušle u jedinstvenu predkadetsku ligu. Ova generacija je dosta nadarena, tako da ćemo mi osvojiti kup regija Slavonije i Baranje i na taj način igrati na nivou cijele države. To je generacija koja je, kažem, jako nadarena i gdje definitivno ima igrača koji će moći igrati seniorsku košarku. U sastavu predkadeta Broda do 15 godina izdvojila su se 3 igrača, pa je tako Marko Gabrić postigao 16, a Niko Junačko i Jan Babler svaki po 13 koševa. Prve dvije četvrtine smo igrali fantastično, prvu pogotovo, drugu pred kraja smo se malo ostali bez snage, manjak možda i rotacije, postali smo umorni i oni su tu napravili seriju, to je onda bila gotova utakmica. Imali smo problema sa odlascima, otišao je Stanković, Čavac, i pa nastavit ćemo trenirati, igrati i sljedeće sezone ćemo igrati starijima s kadetima i vidjet ćemo dalje. Sljedeće 10. kolo u Kupu Regija za predkadete igra se 25. veljače, a u njemu će Brod na gostovanje u Požegu, dok će vodeća Marsonija na domaćem parketu ugostiti Košarkašku akademiju Osijek.